Dobar dan svima, hvala što ste došli na preskonferenciju IDS-a, Istarskog demokratskog sabora, na temu misije Europske unije u Ukrajini. I danas je sa nama, drago nam je zbog toga, predsjednik IDS-a, gospodin Dalibor Paus, pa ću zamoliti njega da u ime stranke vam se obrati. Hvala lijepa, Emil. Dobar dan još jednom svima vama, hvala što ste se odazvali. Evo, danas smo ovdje da vam priopćimo odluku IDS-a, a vezano uz misiju Europske unije u Ukrajini. Dakle, klub IDS-a će podržati prijedlog odluke o sudjelovanju pripadnika oružanih snaga Republike Hrvatske u vojnoj misiji Europske unije za vojnu pomoć i potporu Ukrajini. Dakle, ovdje smo se prije svega rukovodili onima kojima je ta misija namijenjena, dakle Ukrajini, zemlji koja se nalazi u ratu, zemlji koja trpi agresiju, zemlja koja se bori za svoju neovisnost, za svoju teritorijalnu cjelovitost. I dakle, to je bila temeljna vodilja nas kada smo donosili ovu odluku. S druge strane, za nas je to i etičko i moralno pitanje, prije svega s obzirom na recentnu povijest Republike Hrvatske, s obzirom na ono što se događalo u Domovinskom ratu, znamo koliko bi nama bila svaka pomoć u tom trenutku potrebna. Što se tiče samog sadržajnog dijela odluke, dakle, nama sadržajni dio nije sporan, smatramo da je Republika Hrvatska i do sada i u puno većoj mjeri pomagala vojno Ukrajini, dakle, kroz oružje, kroz vojnu opremu, kroz streljivo, tako da ne vidimo sporno u ovoj odluci da se pomaže i obukom vojnika, odnosno onime čime je već Hrvatska vojska smatrala da najbolje može sudjelovati u ovoj rečenoj misiji. Što se tiče proceduralne strane ove odluke, dakle, nama niti ona nije sporna, više manje se proceduralno odvija na onaj način na koji su se odvijale sve slične odluke, sa razlikom jasno da imamo jedno nesuglasje između predsjednika Republike i predsjednika Vlade, koje je u tom proceduralnom smislu donijelo nekakve nove zaplete. Ono što je tu valja još možda istaknuti jeste da je ova odluka u stvari primjer da treba na dodatan način urediti odnose između Vlade Republike Hrvatske kao institucije i predsjednika Republike Hrvatske kao institucije, da ne bismo u budućnosti dolazili opet u ovakvu situaciju da moramo u stvari odlučivati o tome na razini sabora da li su te procedure zakonite ili nisu zakonite. Ukoliko se nekim slučajem pokaže da procedura nije dobro sprovedena, ponovit će se i mi ćemo i dalje sadržajno biti uz Ukrajinu, odnosno i dalje će podržavamo pomoć vojnu Ukrajini. Evo, toliko što se tiče ove teme. Da li ima neko pitanje možda? Dio oporbenih stranaka je protiv toga iz različitih razloga. Vaše mišljenje, ste isto opozicija, ali ćete dati podršku vladinom predlogu, pa mislite o njihovim stavovima i razlozima, jesu li opravdani ili nisu argumentirani ili nisu? Pa evo, ja sam argumentirao neke od razloga koji je oporba navodila kao razloge zašto, jedan dio oporbe zašto neće podržati ovu odluku. Mi smatramo da ti razlozi nisu dovoljni da ne podržimo ovu odluku. Kažem, ukoliko ima nekakvih proceduralnih grešaka u samoj proceduri, mada se puno dosadašnjih odluka sličnih provodilo na isti način, to će one službe koje su nadležne za to da mi svako od nas ne tumačimo pravo i ustav, dakle, reći da li je to bilo sve u skladu sa zakonom. Kako ja sad na stvari gledam, bojim se da nijedna ni druga opcija ne bi njih dvojicu prisilila da sjednu za stol. Mislim da je to loše, zato sam i rekao da bi i primjer donošenja ove odluke trebao biti primjer za bolju regulaciju odnosa tih dviju institucija, bez obzira ko obnaša trenutno funkciju, tako da ne bismo više dolazili u ovakve dvosmislene situacije gdje jedni tvrde jedno, drugi drugo. Da, ali ako tvrdite
vidite da njih ni ovo ne bi pisalo na sjenu, znači li to da će Sabor i dalje biti taoc njihovog neopisa? Da, mi smo svi, ja mislim da ne samo Sabor, nego i građani, čitava Republika Hrvatska je taoc tog odnosa između predsjednika vlade i predsjednika Republike. Mislim da je to u neku ruku i neodgovorno sa njihove strane i mislim da bi trebali shvatiti funkcije koje obnašaju, nose nekakve odgovornosti bez obzira na razlike u karakteru i nesuglasje naravi. Kako gledate na odluku u Sloveniji, koja je relativno blizu i bliska Istri, koja nema namjeru sudjelovati na način da obučava vojnike iz Ukrajine, uz argumentaciju da se time možda previše izlažu i turizam i neki potencijalni napad nekog buka samotnjaka, ili, ne znam, vidjeli smo osnovno da je Hrvatska bila jedna od ovih država koja gdje je ukrajinska veleposlanstvo dobilo ovaj ružni paket. Kako gledate na njihovu poziciju, na njihovu argumentaciju? Dakle, jasno da ovi argumenti koje ste vi naveli u razmišljanju o prihvaćanju ili neprihvaćanju ove odluke su i nama bili na pameti. Međutim, procijenili smo da je do sada ova vojna pomoć koja je pružena Ukrajini u većem obimu nego što je ova konkretna što se tiče obuke i mislim da nas ne dovodi u nepovoljni položaj, nego jednostavno ne možete biti solidarni na pola, ili ste solidarni ili niste solidarni. Mislim da Ukrajinu treba podržati u njezinim nastojanjima da očuva svoju teritorijalnu cjelovitost i da je to sad ispred svega, a da Republika Hrvatska ovom odlukom nije dodatno ugrožena, odnosno ne izlaže se dodatno već u odnosu na ono što se izložila. Znači da sve države članice koje nisu pripadile obuku su na pola solidarni? Ne, to ne znači da su one napola solidarne, nego izražavam naš stav. Dakle, da, mi smatramo da ukoliko smo dali oružje, ukoliko smo dali streljivo, ukoliko smo dali vojnu opremu, ukoliko pomažemo humanitarno, da ovaj oblik pomoći nije ništa više izložio Republiku Hrvatsku i učinio od nje nekakvu metu u ovom smislu u kojem je bilo to u javnosti. Vjerojatno su u drugim državama procijenili suprotno od toga.